Naučila sam da sam čitav život zapravo pokušavala dokazati svoje dostojanstvo, a samo sam trebala povjerovati u njega. Zato što sam se na svojoj vlastitoj edukaciji zaljubila u sve tekstove koje sam čitala i u ideju ljudskog dostojanstva. Što je to zajednica prijatelja koja potiče moje ostvarivanje. Na edukaciji sam se osjećala kao da mi je netko razgrnuo zastor u kazalištu i otvorio cijeli jedan novi svijet. Velika mi je sreća upoznati sve mlade koji se prijave na našu edukaciju i prenijeti im sve ideje poput dostojanstva. Kroz moje iskustvo doista sam se uvjerio da od svakoga mogu nešto naučiti. Kasnije kada sam se prepustila i otvorila um, osjećala sam se odlično i naučila sam puno stvari. Upravo je to poanta, dakle izaći iz nekakve zone komfora, promišljati o nekim temama o kojima inače ne bismo svaki dan promišljali. Upoznala sam stvarno divne ljude koji su motivirani i svjesni da stvarno svojim djelovanjem mogu nešto i promijeniti. Svatko je dobrodošao, svatko bez obzira na porijeklo, studij. Obogaćujemo jedni druge znanjima, iskustvima i svojim postojanjem i onda to bogatstvo prenosimo drugima. Kroz Svjetski savez mladih stvarno mogu donijeti nekakvu promjenu u društvu.